Boksiva, danas radimo rigojanči, kolač pun čokolade, kolač pun ljubavi. O čemu se točno radi, saznat ćete u toku ovog videa. Za početak idemo miksati biskvit. Treba nam 6 jaja, razvojila sam bilanke i žumanjke. Bilanke sam već umutila u čvrsti snijeg, a sada ću naravno pripremiti ostatak od žumanjaka, od šećera, kaka, čokolade u prahu, nešto malo brašna i jako malo mlijeka. Dobro, sada kada smo spojili žumanjke sa šećerom, sa brašnom, sa kakaom i sa čokoladom u prahu, vrijeme je da spojimo to sa izmiksanim bjelancima, znači sa čvrstim snijegom. S obzirom da u ovaj biskvit ne ide prašak za pecivo, upravo sa ovim postupkom, znači umješavanjem snijega od bjelanjaka, postići ćemo to da biskvit ipak bude onako fini i pahuljas kad se ispeče. Prašak za pecivo ne ide unutra, zato što ovo u stvari nije visok biskvit. I vidjet ćete i sami, cilj nam je dobiti dvije tanke kore za biskvit. Zato ću ga i peći u velikom limu pa prerezati na pola kada bude gotovo. Vidjet ćete sve na vrijeme. Znači ostatak bjelanjaka. Dok miješate ovu smjesu bjelanjaka i ostatka, sjetite se upaliti pečnicu da se zagrije. Jer kolače i biskvite uvijek dobro staviti već zagrijanu pečnicu na pečenje. Pečnica neka bude zagrijana na 180 stupnjeva. I kada smo sve lijepo sjedinili, znači kada se sav ovaj bjelanjak raspao unutra, znači ne smiju ostati grudice bjelanjka unutra, uzmite si jedan veliki lim za pečenje, znači lim iz pečnice, odložiti ga treba papirom za pečenje, tako da sve skupa bilo lakše izvaditi nakon pečenja. I jednostavno ovu biskvitnu smjesu izliti preko cijele površine. Tako. Ovaj biskvit se inače mogao peći u manjem limu, znači limu duplo manje veličine od ovoga. Onda bi bio naravno deblji i onda biste ga nakon pečenja morali rezati onako na dvije kore. Meni je jednostavnije, evo zato sam ga ovako napravila, jer neka se ti biskviti jako teško prerežu, pa onda to ne ispadne onako lijepo vizualno. Vidjet ćete kada bude gotovo da je ovo najidealniji način za dobiti dvije potpuno iste kore i dva potpuno ista dijela kolača. Špatulom znači lijepo ovako razmazati biskvitnu smjesu da bude ravnomjerno raspoređeno kako se ne bi na nekom dijelu ispekla deblje, a negdje tanje. Dobro. I sada treba ispeći biskvit. Znači, zagrijana pečnica na 180 stupnjeva, biskvit se peče 20 minuta. Da, evo ga, biskvit se ispekao. Sada, što sada? Sada slijedi onaj malo škakljivi dio, trebamo odvojiti biskvit od ovog papira za pečenje. Znači, prvo polako, ovako se sa strana gdje se ulovilo. I sada, znači uhvatiti ovako sad u svaki ugao i na radnu površinu ga premjestiti i odmah dok je još biskvit vruć, polako krenuti odvajati ovaj papir za pečenje. Znači radite ovo malo po malo, ne naglim pokretima, kako se slučajno ne bi komadić biskvita ulovio za papir. Znači... Evo. Dobro, i sada, što sada? Sada moramo podijeliti ovaj biskvit na dva dijela, znači da bi dobili dvije kore za ovaj kolač, znači po
sredini, od prilike, prerezati. Tako. I evo ga, dobili smo apsolutno dvije kore jednake debljine. Premjestit ću ih da mi se prohlade, samo malo, na ovako. Pravno, jedna i druga. I sada, dok je ovo sve skupa još ovako toplo, ja sam prethodno skuhala sam kavu koju sam pomiješala sa mlijekom. Znači, ovo nam treba za preljev biskvita kako bi on bio što sočniji i mekši. Za ovo možete koristiti, kažem, ili kuhanu kavu, može biti potpuno crna kava, može biti čokoladno mlijeko, radila sam i s njim i fantastičnog je okusa, naročito ako ovaj kolač spremate za djecu, pa znači onda ne bi bilo dobro da baš oni u kolaču dobiju i kofein iz kave, ali evo, opcija je nekoliko, bitno je da se biskvit ravnomjerno ovako zalije kako bi bio što mekši. I to moramo napraviti dok je biskvit još topli. Znači, netom nakon vađenja iz pečnice. Sada kada smo biskvit zalili sa ovim preljevom, pustit ću ga da se ohladi potpuno. Dok se on hladi, pripremit ću čokoladnu glazuru od 200 g čokolade za kuhanje, 50 g maslaca i 3 jušne žlice suncokretovog ulja. Znači, ovo sve skupa treba otopiti. Možete glazuru otapati u lončiću na tihoj vatrici uz neprestano miješanje, možete i u mikrovalnoj pečnici, onako malo po malo, također uz povremeno miješanje, otprilike svakih 20 sekundi u mikrovalnoj. Nakon toga vidit ćete što slijedi. I zašto glazura, koja inače ide na vrh kolača, radi se ranije, znači kao jedan međukorak. Sve će vam biti jasno kad dođemo do toga. I evo, dok su se ove biskvitne kore lijepo ohladile, ja sam napravila čokoladnu glazuru, kako sam i rekla. Znači, ona se potpuno otopila i sada ću je nanijeti na onaj gornji sloj biskvita, koji će naravno ići na sam vrh kolača, jer kolač se slaže tako da ide prvo kora, pa krema koju ću pripremiti, opet kora i gore čokoladna glazura. Znači, preko ove jedne kore izljevam tu čokoladnu glazuru. Zašto sada, a ne na kraju? Vidjet ćete također u receptu koji sam objavila na recipeciji da sam napisala da na kraju cijele priče na vrh kolača stavi se čokoladna glazura. Da, moguće je doista napraviti kremu, pa nafilati sve skupa, pa na vrh kolača staviti glazuru. Ali znate što će se ono dogoditi kad budete rezali? Jako ćete ga teško izrezati, a da to budu onako baš lijepe, uredne kocke kolača za posluživanje. I pustiti da se potpuno ohladi i stisne. A dok se to događa, idemo napraviti kremu. Krema za ovaj kolač sasvim je jednostavna i radi se od dva sastojka. Od slatkog vrhnja i opet od čokolade. Rekla sam u početku da je ovo jako, jako čokoladni kolač. Treba mi znači 500 ml slatkog vrhnja i 250 g čokolade za kuhanje. Znači, za početak trebamo umiksati ovo slatko vrhnje da bude potpuno čvrsti šlag, a čokoladu otopiti da bude tekuće. Idemo to i napraviti. Sada moramo spojiti, znači izmiksani šlag i otopljenu čokoladu, da bismo dobili finu jednu čokoladnu kremicu. Čokoladu malo prohladite prije nego što ovo idete raditi, znači ako ste i grijali na plameniku u maloj posudici, onda će ona biti onako prilično vruća, malo je prohladite, da ipak ne bi ovaj hladni šlag došla ta vruća čokolada, neće se lijepo izmiksati. I sada sve sjediniti kako bi bilo ravno neba svjetlo smeđe. Evo ga, lijepo se sve sjedinilo. Krema je gotova. Znači, malo još doraditi ako treba, ili pjenjačom, ili evo ovako. I to je to. Idemo vidjeti da li se ona glazura na biskvitu stisnula i ohladila. Pa onda idemo dalje. Evo ga, kore su se potpuno ohladile, kremica je spremna. I prije nego što krenem završiti kolač, znači i kore nafilati sa kremom, koru koja će ići na vrh, koja je prekrivena s čokoladom, ću prvo izrezati na kocke nekakve. Znači ovako. Thank you.
Znači imajte ovaj pri ruci ubrus da se možete obrisati nož kako bi bi ovi rezovi bili što onako pravilniji. I znači sad u biti o ovome vam ovisi koje veličine ćete kolače posluživati. Znači na kakve oblike narežete ovu gornju koru, takvi oblici će vam ići na desertne tanjuriće koje ćete posluživati. Dobro, sad idemo dalje. Idemo znači ovu donju koru uzeti. Premisliti je na pladanj na kojem će kolač stajati nakon što bude potpuno završen. S obzirom da je ovo kolač koji bi trebao biti hladan kad se poslužuje i ljepše će se tako i rezati, imajte na umu da vam ova podloga bude dovoljno velika da vam stane u hladnjak, znači da ne stavite sad nekakvu preveliku tacnu. Znači, to. Kreme ima stvarno puno, baš je onako obilatan, ali tako i treba biti. Običala sam vam na početku ovog videa da ću mi reći u čemu je ljubavna tajna ovog kolača, znači jako čokoladni, jako ljubavni. Prvi put kada sam čula za ovaj kolač, čula sam još od svoje mame, znači da je stvarno jedan stari recept koji se nekako generacijama prenosi s koljena na koljeno iz tih nekakvih starih kuharica. I na prvu sam naziv Rigojanči nije mi baš nešto puno obećavao, jer nisam znala o čemu se radi. E onda kada sam išla malo istražiti, saznala sam da je Rigojanči u stvari ime, znači Rigo ime, Janči prezime, jednog romskog violinista koji je bio jako poznat u ono vrijeme, koji je bio pravi jedan virtuos na violini, barem tako kažu. I navodno je bio jako zgodan. I što se dogodilo? Svirao je on tako u nekom restoranu. U tom restoranu na večeri su bili belgijski princ i njegova žena koja se zvala Clara Ward. Što se dogodilo? Pa Clara se zaljubila u Rigo, a tako je svirao tu violinu da ju je totalno očarao. Planula je ljubav. Sastajali su se tajno, radili se o preljubu i to vam je bio totalni skandal u ono vrijeme. Pričamo o kraju 19. stoljeća i početku 20. I tako vam Rigo u ono vrijeme i Clara postaju prvi celebrity par. Znači, da je bilo tabloida i medija u ono vrijeme, pisalo bi se kao što se i danas piše o nekim takvim parovima. Uglavnom, što se dogodilo? Nakon što je skandal izašao u javnost, Clara se ipak morala razvesti od svoga supruga, belgijskog princa. Navodno se u tajnosti vjenčala sa svoga Rigoa. On je svojoj najvećoj ljubavi Klari dao napraviti upravo ovaj kolač. E sad, postoje priče da ga je Rigo čak sam radio, iskreno sumnjam u to, ako je dobro svirao violinu, pa ne znam baš da je bio tako dobar u izradi kolača. Postoji priča da je onda jedan francuski slastičar u Parizu specijalno po Rigovoj želji napravio ovaj kolač. On ga je ponudio i dao svojoj Klari uz riječi probaj, smeđi kao moja koža, sladak kao tvoje srce. I totalno je očarao. Što nije dobra priča, sve je dobra. Znači, ako neki kolač ima ljubavnu priču, onda ima Rigojanči. Ovo je kolač koji se može napraviti u nekoliko različitih verzija. Taj naš Rigo i njegova Klara jedno vrijeme su inače živjeli i u Rijeci u ono vrijeme. I u Rijeci je inače ovo također jako, jako poznat kolač i iz Rijeke je u stvari on krenuo dalje osvajati monarhiju u ono vrijeme i ostatak Europe i svijeta. Možete ga naći u verzijama sa kremom koja se radi na bazi opet slatkog vrhnja, ali sa samo naribanom čokoladom unutra. Možete ga naći u verziji u kojoj se čokolada radi sa slatkim vrhnjem pa se stavlja na vrh. Znači, nekoliko različitih opcija, ali vjerujte, za koju god opciju da se odlučite, nećete pogriješiti, jer ovo je stvarno jako, jako fini kolač. Što nam sad preostaje? Ove kocke koje sam izrezala sa čokoladom, moramo složiti ovako na vrh kolača. Istim onim redom kako smo ih izrezali. Znači, tako. Evo ga. I evo ga, Rigojanči je potpuno gotov. Ovako napravljen kolač, sada ću pospremiti u hladnjak i u njemu će biti do trenutka posluživanja. Ja se nadam da vam se svidio ovaj kolač, pa izgleda jako lijepo već na sami pogled, a tek na prvi griz, fantastično nešto, ovo je puno, puno čokolade.
finog okusa i jednostavno za napraviti. Evo, vidjeli ste i sami da nije to neka velika komplikacija, samo se treba držati tih nekakvih osnovnih koraka. Uživajte u ovom finom kolaču, probajte se zaljubiti uz ovaj kolač kao što se Rigo zaljubio u svoju Klaru i ona u njega. Svi potrebni sastojci navedeni su dolje u opisu ovog videa, pogledajte ih, potražite i budite u sveci peci i neki sljedeći put uz možda opet neku interesantnu priču. Ko zna, vidimo se.